Veliki pozdrav svima drugari, ja sam Semir, a ovo je Čupo. Iskreno se nadamo da vam se dopadaju klipovi koje mi snimamo, te smo danas odlučili da vam snimimo još jedan video. Danas ćemo govoriti o važnosti vode u životu jednog kunića. Voda je jako bitna za zdravlje kunića. Osim svih opće poznatih uloga, bitno je napomenuti da ona skupa sa vlaknima pomaže održavanju cijevnog motiliteta i sprečava ileus, to jeste začep. Sigurno ste čuli ili negdje pročitali, a nekima su čak i veterinari govorili da kunić nije potrebna voda. To nije tačno. Moguće da je proizašlo, to jeste da je loše interpretirana iz dijete koja se gotovo potpuno sastoji iz svježe hrane. Zapravo kunić koji imaju ishranu bogatu svježom hranom i ne piju mnogo vode. Moguće je čak da dobivaju dovoljnu količinu vode za rast i razmnožavanje. Međutim, mi ne preporučujemo takvu ishranu. Istina je da preporučujemo mnogo svježe hrane, ali ona ne sadrži ni približnu količinu vode potrebne kuniću. Kunić treba uvijek imati svježu vodu na raspolaganju. Voda je inače neophodna za zdravlje žitarakta i sprečava ileus, to jeste zaraz. Mnogi kunići koji jedu velike količine zelenog ne piju puno vode. U većini slučajeva ovo vas ne treba zabrinjavati, no ukoliko se njihove navike pijenja vode promijene, a da prije toga nije bilo promjene navike u ishrani, tada je vrijeme da posjetite veterinara. Nekada kunići počnu piti zbog dosade. Obogaćivanje sadržaja života kunića, na primjer igračkama, kako bi se zaokupila njegova pažnja i izbjegla dosada, će se smanjiti unos. Pretjerano pijenje može biti simptom oboljenja diabetes mellitus, ali u pravilu je onda praćeno i povećanim unosom hrane i nesposobnošću održavanja telesne težine ili njenog povećanja. Kuniću uvijek mora biti dostupna čista i svježa voda koju mijenjamo svaki dan. Za vrijeme vrućih dana, ledena voda može pomoći da se zeko rasladi. Neki kunići lakše piju iz posudica, one su lakše za čišćenje, no tada treba voditi računa da se kuniću ne vlaži podbradak. Naravno, napominjemo, keramičke posudice su mnogo bolje. To bi bilo sve za ovaj video. Ako vam se dopao, obavezno stisnite like i subscribeajte se na naš kanal. Ako imate bilo kakve prijedloge, sugestije ili primjedbe, obavezno je napišite u komentare. Sljedećeg gledanja, veliki pozdrav!